Evo, ja vas sve skupa pozdravljam. Drago mi je još jednom istaknuti kako je dobro da se Sabor otvori za javne rasprave, pogotovo ljudskim pravima, pravima na slobodu, na okupljanje i sve teme i podteme koje su s tim u vezi. Zato izražavam zadovoljstvo da sam danas bio domaćin, da je održan jedan vrlo kvalitetan okrugli stol u kojem je sudjelovala zainteresirana javnost, u kojem smo ozbiljno razgovarali, u kojem je predstavljeno izvješće o brojnim kršenjima ljudskih prava skupina muškaraca koji mole na trgovima, koji zapravo imaju ljudsko pravo da se okupljaju i izražavaju svoj stav. Ono što je tu bitno je da treba voditi računa kakav nam je prag tolerancije u društvu na drugačije mišljenje, zato ćemo kontinuirano nastaviti s ovakvim okruglim stolovima. Ja osobno, kao što znate, bavim se ljudskim pravima i uvijek sam se zalagao i inzistirao na neselektivnom štićenju ljudskih prava i govorio javno i o onim temama koje medijski nisu popularne, a to je svakako ova. Žao mi je da su predstavnici SDP-a, klub zastupnika SDP-a, da su kolektivno ovdje prosvjedovali, a da nisu došli, iako su bili pozvani, da ukrstimo argumente i da ozbiljno razgovaramo o problemima u društvu koji svakako postoje kad je toliki javni interes. Evo, sad ću pozvati gospođu Markić da vam, kao suorganizatorica, da vam pobliže objasni tematiku i što se događalo na samom okruglom stolu, a poslije toga otvoreni smo za vaše pitanje. Hvala.